svima. Prije svega bih zahvalio županu Kolaru na ovom pozivu. Isto tako, evo, pozdravljam naravno i župana Kolara i zamjenicu Petek i isto tako gradonačelnika Donje Stupice, gospodina Gospočića, naravno sve suradnike župana i svih ureda, županije, isto tako agencija, poduzeća i tako dalje. Ja moram priznati da ovo mi je prvi službeni posjet bilo kojoj županiji. Ovih prvih 9 mjeseci mandata bilo je dosta toga što smo morali brzo rješavati u gradu Zagrebu i više smo bili usmjereni na neke aktualne hitne situacije. Sada smo već počeli lagano i posjećivati druge i uspostaviti bolju suradnju između grada Zagreba i drugih županija. Evo, drago mi da je prva županija koju u tom smislu službeno posjećujemo, i to ne samo ja, nego cijela delegacija grada Zagreba, je Krapinsko-zagorska županija. Moram priznati da se ja ovdje u Hrvatskom Zagorju osjećam kao doma, jer sam proveo, jer mi je majka rodom iz Zlatara, tako da sam dosta školskih praznika proveo u Hrvatskom Zagorju i dobro su mi poznati svi potencijali Hrvatskog Zagorja i drago mi je da se dobar dio tih potencijala već ostvaruje i već koristi. I naravno uvijek može bolje i iz te perspektive zato i hoćemo još bolju suradnju između grada Zagreba i Krapinsko-zagorske županije. Prije svega, nama je prsten zagrebački u koji spada i Krapinsko-zagorska županija izuzetno bitno da se razvija zajedno sa gradom Zagrebom. Znači, ne može se razvijati grad Zagreb, a da se na jednak način ne razvija i zagrebački prsten. U tom smislu osjećamo i odgovornost, ali ne na način da sad mi na neki način sa visoka gledamo na naše susjedne županije, nego dapače, mislim da možemo i puno toga naučiti od susjednih županija kao što je Krapinsko-zagorska županija i moram priznati da sve što sam danas vidio i naučio, a to je samo početak, još ćemo imati neke posjete. Ima jako puno impresivnih projekata koji su u tijeku, koji su završeni ili koji su u planu. Mislim da je brojka bila više od 1 milijardu kuna već spremnih projekata koje Krapinsko-zagorska županija ima za novu omotnicu, odnosno novu financijsku perspektivu Europske unije, i to je u tom smislu stvarno impresivno. Grad Zagreb isto tako, iako do sada nije baš koristio EU fondove, sada sa novom vlašću potpuno se okreće prema EU fondovima. To je em naša politička vrijednost, em nešto što je i potreba grada Zagreba s obzirom na financijsku situaciju koju smo zatekli, i u tom smislu suradnja sa županijama i jedinicama lokalne samouprave unutar urbane aglomeracije Zagreb je ključna. Znači, završavamo i tu mehanizam u ovoj perspektivi. Tu je nekih, čini mi se, 50 milijuna kuna vrijednih projekata implementirano, ili se u ovom trenutku implementira, ali ide novi mehanizam i tu nova perspektiva, i u tom smislu drago mi je da je, čini mi se, 7 ili 8 jedinica lokalne samouprave iz Krapinsko-zagorske županije unutar urbane aglomeracije i da ćemo zajedno raditi na projektima. Ti projekti će biti sigurno projekti vezani za digitalnu i zelenu tranziciju. U tom smislu, evo, čak i nedavno smo na natječaj koji sada u tijeku prijavili projekte vezane za automatsku kontrolu naplate prijevoza, znači putnika na području, ajmo reći, ove urbane aglomeracije. Već je spomenuto ta zajedničko poduzeće IPZP koje imamo zajedno, grad Zagreb, Krapinsko-zagorska županija i Zagrebačka županija, tako da ćemo i o tome razgovarati kako da bolje integriramo javni prijevoz na području ove urbane aglomeracije. S druge strane, pričali smo isto tako i o strateškom projektu za ovu županiju, a to je znanstveno-edukacijski zabavni centar u Donjoj Stubici, koji isto tako izgleda vrlo impresivno i nužno, jer koliko sam informiran, ne postoji ništa slično u cijeloj Hrvatskoj, a kamoli u ovoj regiji. Tako da, isto tako smo, evo, posjetili ovdje i Poslovno-tehnološki inkubator koji djeluje unutar u okviru poduzetničkog centra županije, gdje smo, evo, vidjeli na koji način se ulaže u startup zajednicu. Tu već postoji suradnja određena sa Zicerom iz grada Zagreba, koji isto tako je inkubator za startup zajednicu u gradu Zagrebu, i tu nam je u interesu da ta suradnja između poduzetničkog centra i Zicera bude što bolja. Isto kao i suradnja između razvojne agencije grada Zagreba i razvojne agencije ove županije.